Dobar dan, evo nas u jednom lijepom kanadskom nacionalnom parku. Imali smo sreće da naiđemo na jednu od najljekovitijih medicinskih biljki koje ja poznajem. Ovo ovdje je vrlo blizak rođak našem stremušu. Ovo je sjevernoamerička verzija koja se zove Rams ili Ramson. Jedna i druga biljka su jako ljekovite. Latinsko ime našeg stremuše je Allium ursinum. Ovo ovdje je Allium tricocum. Na izgled obje biljke su vrlo slične, vizualne razlike su jako male. I jedna i druga biljka imaju karakterističan miris bijelog luka, listovi su im vrlo slični. List remuše je malo tamniji i sjajniji i kao da je presvučen tankim slojem voska. Lakše ih je razlikovati kad procvjetaju, pošto cvijet našeg stremuša ima malo duže latice nego što ima rams. To toliko nije bitno, te vizualne razlike, važna je ljekovitost koje obje ove biljke imaju. I sremuš i ramson sadrže nekoliko vitamina iz grupe B, sadrže velike količine folne kiseline, koja je također jedan od vitamina B. Imaju dosta vitamina C, magnezijuma, selenijuma i još mnoštvo korisnih ljekovitih bioelemenata. Ono što im daje posebnu ljekovitost je sumporno jedinjenje koje se zove alicin. Alicin je sastavni dio i pitomog bijelog luka koji kod nas zovu još i češnjak. Alicin je najjači prirodni antimikrobski element. Interesantno je da ni sremuš, ani češnjak u svojoj originalnoj molekularnoj strukturi ne sadrže alicin ili ga sadrže u jako malim količinama. Kako je onda alicin zaslužan za toliku ljekovitost biljki iz porodice Alliuma? Struktura biljki iz ove porodice je vrlo složena i interesantna. Sve biljke iz Allium familije sadrže dva enzima. Jedan se zove alijanaza, drugi se zove alin. I ta dva enzima su molekularno rastavljeni u samoj biljki. Zamislimo da je ovo alin i da je ovo alijanaza. Oni stoje jedan do drugog, ali su razdvojeni jednom tankom membranom. Kad se ta membrana pokida sjeckanjem ili gnječenjem, ta dva enzima se miješaju i stvaraju novo jedinjenje, sumporno jedinjenje koje se zove alicin. Alicin pomaže kod regulisanja krvnog pritiska, poboljšava cirkulaciju, reguliše i snižava holesterol i trigliceride i samim tim smanjuje šansu za dobijanje srčanog i moždanog udara. Velika je pomoć kod problema masne jetre. Zbog prisutstva nekih drugih elemenata koje možemo naći u stremušu, a ne u bijelom luku, ili možda zbog toga što stremuš ovako lijepo raste u prirodi, stremuš je dosta ljekovitiji nego što je bijeli luk. Naprimjer, jedna karakteristika stremuša koju bijeli luk nema je da je stremuš jako dobro sredstvo za liječenje anemije. Nemojte me pogrešno shvatiti, bijeli luk je u samom vrhu ljekovitih biljki, ali stremuš je nekoliko nivoa ljekovitosti iznad. Ako niste u mogućnosti da koristite svjež stremuš, što se najčešće preporučuje, koristite tinkturu ramslin koja je napravljena od stremuša. Poslije ćemo prikazati u jednom drugom videu kako se ta tinktura priprema. Znači, gledaoci koji imaju problema sa krvnim pritiskom, holesterolom, masnom jetrom, lošom krvnom slikom, dijabetesom, lošim imunitetom, masnom jetrom, infekcijama, ja uvijek predlažem svjež stremuš. To je sve dok svjež stremuš može da se nabavi u prirodi. Svjež stremuš ili tinktura su jedini prirodni elementi za koje ja znam da uspješno rješavaju problem heliobakterije koja izaziva čir na želucu i gastritis. Moram da napomenem da gledalci koji imaju nizak krvni pritisak moraju da se priviknu i pripaze kako koriste tinkturu i svjež stremuš, pošto postoji opasnost od dodatnog snižavanja krvnog pritiska. Znači, ako imate nizak krvni pritisak, krenite sa malim količinama i postepeno povećavajte kontrolišući vaš pritisak redovno. Kao što rekoh, korištenje svježe biljke neposredno poslije branja je najdjelotvornije.
Ovo se naravno ne preporučuje, ako imate sastanak sa djevojkom ili sa momkom ili idete na neki poslovni sastanak, pošto ćete dobiti karakterističan zadah bijelog luka. Evo ja znam, na primjer, da večeras nema ljubljenja sa mojom suprugom, pošto sam pojao ovaj ukusni i zdravi list. Dobra karakteristika korištenja sremuša u svježem stanju je da taj neugodan zadah ostaje u organizmu svega nekoliko sati, a ne nekoliko dana kao kod korištenja bijelog luka. Neugodan zadah kod korištenja tinkture je još mnogo, mnogo kraći, tako da se ramstven tinktura može koristiti u bilo koje doba dana. Nažalost, rekao da je korištenje svježeg najbolje, međutim, nažalost, sezona branja sremuša je vrlo kratka i traje samo 30 dana. Kad biljka počne da cvjeta, tad se ljekovita svojstva već počinju da opadaju. Znači, poslije cvjetanja možete da koristite ramstvenu tinkturu, dok biljka nije procvjetala, koristite svjež sremuš. Sušen sremuš nema nikakva ljekovita sredstva, te nema potrebe da pravite čajeve od suhe biljke, dok zamrznut sremuš zadržava jako mali dio ljekovitih sredstava i u suštini može se koristiti samo u kulinarske svrhe. Prikupit ćemo sa ovog mjesta dovoljno listova da pripremimo jednu tinkturu i to ćemo da snimimo, tako da ćete imati taj videozapis. Hvala na gledanju i doviđenja.